Ja sam Antun Karaman, rođen sam u Dubrovniku gdje sam završio srednju školu. Nakon srednje škole sam u Zagrebu na Filozofskom fakultetu studirao povijest umjetnosti gdje sam magistrirao i doktorirao. 35 godina sam radio u likovnoj umjetnosti, u umjetničkoj galeriji, cijeli svoj zapravo to razdoblje. A nakon toga sam 5 godina do mirovine radio na sveučilištu u Dubrovniku gdje sam stekao zvanje redovitog profesora. Cijeli moj život je bio vezan za likovnu umjetnost i naravno za grad. Odrastanje, uživanje, crpljenje ljepote i svih skladnih misli, kako bi mi danas to rekli, iz jednog ambijenta koji je veliki malen u isto vrijeme, malen svojim dimenzijama, velik svojim učinkom, jer Dubrovnik je grad nad gradovima. Kad mi idemo izvan grada, rečemo idemo iz grada i vraćamo se u grad, bez obzira u kojem velikom gradu na svijetu bili, jer Dubrovnik ima takvu magnetsku snagu i vrijednosti koje ga čine zapravo svevremenskim i nadvremenskim. Umjetnost je naličje života. Dakle, umjetnost se stvarala u Dubrovniku sukladno društveno-političkim, gospodarskim i drugim elementima koji su pratili njegov razvoj. Pa onda vidimo da je u trenutku njegovog apogeja u renesansnom vremenu umjetnost domašila gotovo europske konotacije. A onda kasnije, kad je Dubrovnik počeo opadati sticajem političkih prilika, jeli na rubu Austro-Ugarske, pa onda i u Kraljevini Jugoslaviji, pa onda i u socijalističkoj Jugoslaviji, on više nikad nije vratio onu razinu kvalitete koja je bila ranije, ali je bilo izvjesnih otklona koji su u određenim trenucima jako puno doprinijeli ne samo lokalnoj likovnoj umjetnosti, nego i nacionalnoj, pa i čitavog ovog regije, ove regije. Mislim na tom, pri tome na pojavu Vlaha Bukovca i Mata Celestina Medovića. A onda nakon toga, 30. godina, nakon dolaska Koste Stranića u Dubrovnik, formirala se ovdje jedna likovna grupa koja se bavila bojom, koja se bavila slikanjem i srca, instinktima, dakle jednim zapravo neopterećenim slikarstvom ili umjetnošću, koja je pod utjecajem kročejanske filozofije i estetike domašio vrlo visoku razinu koja, nažalost, nije možda bila izražena u potpunosti zbog toga što su prerane smrti odnijele neke glavne protagoniste, recimo Rajčevića, Eteroja i slično. Međutim, znate, kad gledate povijest u hrvatske umjetnosti, onda vidite tu Medovića, vidite Bukovca, vidite Joba, vidite Marka Rašicu, što je sve, naravno, doprinijelo visokoj razini likovnosti u Hrvatskoj. Što se tiče današnjeg dubrovačkog likovnog života, on je sukladan društveno-političkoj i gospodarskoj situaciji. Vidimo da je u posljednjih nekoliko godina recesija dosta toga smanjila, da zapravo nemamo više onaj optimistički zapravo polet kojim je likovnost 80-ih godina u Dubrovniku, pa i onda početkom 90-ih nakon stvaranja suverene Hrvatske države, kročila naprijed, jer i umjetnost slijedi tijekove života i tijekove okolnosti koje je prate. U međuvremenu se dogodilo i još jedna negativna, ja mislim, činjenica za Dubrovnik, a to je da su se izgubili neki likovni prostori. Mislim, pri tome na prostor preko puta Kneževa dvora, koji je sad neki butik, pa onda neke privatne galerije više ne izlažu aktualnu umjetnost, nego uglavnom suvenirske predmete koje je lakše prodati. Galerija Sebastijan je uporno jedno vrijeme nastojala
kao i Clarisa održavati jednu likovnu aktivnost koje danas više nema. Tako da zapravo imamo jednu dosta unificiranu situaciju. Imamo art kladionicu Lazarete i umjetničku galeriju koje uglavnom njeguju jedan specifičan profil programa, više okrenut konceptuali i suvremenim aktivnostima. Međutim, umjetnost je vrlo raznolika i široka. Ona uvijek u sebi uključuje i ono što je manje avangardno i ono što je više avangardno i ono što zapravo čini puninu jedne likovne situacije. Jer tako je uvijek i bilo, recimo, ja sam proživio mladost, odnosno svoju zrelu dob, bolje rečeno u likovnoj umjetnosti, u trenutku kad je apstraktna umjetnost dominirala i potiskivala figuralnu umjetnost, figurativne umjetnosti. Sada imamo jednu drugu varijantu, imamo konceptualu koja nastoji potisnuti figurativnu i recimo umjetnost klasičnog tipa. Što možda za jedan mali segment publike koji slijedi konceptualne misli je u redu, međutim, obzirom na širinu i zapravo jedan spektar, vrlo široki spektar likovnih interesa koji publika može shvatiti, zapravo je i nedostatno, jer ju se nedovoljno informira o stvarima koje nisu zanimljive onima koji priređuju likovne manifestacije. Dubrovnik ima puno mladih ljudi koji interesira likovna umjetnost. Ima puno mladih slikara koji su studirali na raznim akademijama u Hrvatskoj. Ima onih koji žele ići na akademije. Akademije imaju i prednost i svojevrsna ograničenja. Prednost je što nauče ljude zanatu, ograničenja su možda što nemaju uvijek polivalentne programe ili multimedijalne programe u kojima ljudi mogu onda posezati i za nekim segmentima koje bi željeli razvijati, otkrivati i u njima raditi. Međutim, ja mislim da bez obzira neka se to dogodi u Dubrovniku, neka se organizira likovna akademija što je u planu, što će sigurno omogućiti vrlo široki spektar učenja, da će sve ovisiti o subjektivitetu pojedinaca. Stvaranje neke grupe koja bi recimo se ponosila identitetom Dubrovnika ne bi bilo oportuno, bilo bi kontraproduktivno, jer ako idete stvarati identitet, onda gubite umjetnost, a umjetnost je važno ostati umjetnosti. Međutim, da su mnoge mogućnosti otvorene, to je bez prijepora i zapravo o naboju pojedinaca koji budu sudjelovali u budućem likovnom životu, ovisit će kako će izgledati likovna budućnost u gradu. Međutim, činjenica je da je relativno malo likovnih prostora u kojemu mladi mogu pokazati svoje ja i svoja subjektivna opredjeljenja. Možda bi u tom smislu trebalo napraviti jednu mogućnost da se onda jednom godišnje, jednom u dvije godine pravi neka bijenalna izložba isključivo dubrovačkih umjetnika, bez obzira koje je ona predznake imala, da se zapravo gradu oni mogu predstaviti i da ono što u sebi nose mogu pokazati bez straha ili bez cenzure, bolje rečeno, jer je upravo to smisao umjetnosti. Biti u umjetnosti i pokazati istinu. A to oni mogu jedino ako slobodno mogu izlagati. U ovom trenutku mi u Dubrovniku puno ne vidimo umjetnosti u svakodnevnom životu. Imamo je u galerijama, imamo je u muzejima, imamo je u ateljeima, ali u svakodnevnom životu, ali to je karakteristika svakodnevnog našeg trenutka inače. Mi se zatvaramo u sebe i ostajemo, što bismo rekli, doma, ne angažirajući se u javnosti i onda kad vidimo određene devijacije koje bi trebalo ispraviti. Taj konformizam ili strah od javnosti može biti poguban. Međutim,
takav je trenutak i ja vjerujem da ćemo ga u budućnosti prevladati.